Pa evo, vidimo da je premijeru Plenkoviću bitnija Ukrajina i glasanje i neglasanje o NATO misiji, ratnoj misiji, gdje se uvlači izravno Hrvatska vojska i Hrvatska država u ratni sukob, i kao promijeniće on nekome mišljenje, će on dovesti nekog časnika iz NATO-a. On mišljenje neće promijeniti, jer ako je obećao Plenković nekome da će ta misija biti ispunjena sa hrvatske strane, stiče nas koji nećemo glasati za to, ne treba to oduljivati, mogli smo to riješiti. Međutim, bolnije dok on govori o Ukrajini, kao da je on ukrajinski premijer, a ne hrvatski premijer, mi imamo inflaciju koja gazi. 57% je skuplji kruh, jaja, 30% ukupno hrana, dječja hrana, dječje potrepštine. Umirovljenici su na pragu siromaštva, 700.000 Hrvata je na rubu siromaštva. To su teme o kojima trebamo svi razgovarati. I naravno da me to boli. Koliko je u ovoj predsjedničkoj kampanji HDZ promašio cio balun, govori o tome da je jučer Primorac došao u Sinj i obećao je besplatan vrtić. I to je bitno. Zbog toga se sa osobno kandidira da pokažem sinjski poučak. Međutim, Primorac, neki Pogubljen, ne zna di tuče, u Sinju obećava besplatan vrtić, di već drugu godinu je besplatan vrtić. Meni je žao kao Sinjanu što moji Sinjani imaju besplatan vrtić, u drugim gradovima nemaju besplatan vrtić. Sta studenti imaju svi redovni stipendije, 140 eura, drugim gradovima to nije osigurano. Međutim, tolika pogubljenost u Ukrajinu i ispunjenje naloga iz Brisela ili već odakle je meni stvarno toliko gadljiva. Tako da, evo, jednostavno htio sam to reći, da je vrijeme da se bavimo problemima naših građana. Sad se tiče Ukrajine, mi nećemo promijeniti NATO misije, ove misije gdje idu hrvatski časnici, nećemo promijeniti. I neka se premijer zasuče rukave, neka shvati da je on premijer hrvatski, a nikako ni ukrajinski, ni briselski.